Bok, ja sam Aleksandar Mota i u ovom videu ću početi govoriti o temi o kojoj me puno ljudi već pitalo, stalno me ispituju, a ja samo dajem upute. Pogledaj taj video, pogledaj tu strukturu, zar ne? Ali sada ću ti govoriti posebno o doržalgiji. Boli u leđima, boli između lopatica, boli u rebrima, straga naravno, jel tako? I u ovom prvom videu govorit ćemo o onim bolovima od okidačkih točaka, napetosti između lopatica i ovdje u ovom mišiću koji se nalazi iznad lopatice, mišiću ramena koji se zove trapez. Lopatica je trokut, čija je baza široka strana gore, a vrh je dolje iz traga, zapravo na prednjoj strani lopatice, između lopatice i rebara, nalazi se mišić koji se zove subskapularni mišić. Ovaj mišić, kada je u spazmu, kada je napet, već ima određenu sklonost tome. On ometa i pokret ruke, nadlaktične kosti, sam rameni zglob, ali također povlači lopaticu prema van. A kada to učini? Svi ti mišići koji se vežu za lopaticu i kralježnicu, ili za lopaticu i prsni koš, ili za lopaticu i vratnu kralježnicu, imaju tendenciju biti u nefunkcionalnom položaju, u lošoj situaciji, kao da su, pod navodnicima, previše istegnuti, u redu? I kada se to dogodi, u toj regiji između lopatica, u toj regiji trapeznog mišića, ili iznad lopatice, ili čak malo ispod, obično se nakuplja napetost, javlja se bol, ili oni poznati okidačke točke, ili oni bomi čvorići, zar ne? I mnogi ljudi se bore s tim, rade istezanje, masažu, pokušavaju koristiti neku tehniku da uklone te okidačke točke, dok je zapravo problem ovdje u lopatici. I samo da ponovim, zamisli da sam ovdje izvadio svoju lopaticu. Ovo je stražnji dio, a ovo je prednji dio lopatice koji se nalazi između lopatice i rebara. Odavde izlazi onaj mišić o kojem sam pričao, zove se subskapularis, koji povlači lopaticu prema van. Da bismo napravili ovu inhibiciju subskapularisa i ublažili bol, nelagodu i pojačanu napetost u tom području, zagrlit ćemo lopaticu na ovaj način, palcem koji će ući između lopatice i rebara, a ostali prsti će ostati iza. Zato, ako želim raditi na desnoj lopatici, stavim desnu ruku na lijevo rame, lopatica će biti ovdje. I napravit ću točno kako sam rekao. Evo, palac ulazi obuhvaćajući lopaticu. Pazite da ne idete previše prema sredini, prema rebrima, u redu? Obuhvatite lopaticu, a ruku koja je gore jednostavno opustite. I prstom tražite neko osjetljivije mjesto. Idite polako, jer taj mišić obično bude dosta napet. Čak i ako ne osjećate bol u tom području, kad pritisnete, ponekad se iznenadimo. Dakle, budite oprezni, pritiskajte polako. Eto, zagrlite, opustite gornju ruku i palcem tražite neko bolnije mjesto. Možete ili ući dublje, odnosno jače pritisnuti, kao da palcem želite odvojiti lopaticu od rebara, ili pak pritisnuti sam mišić, tražiti na lopatici s unutarnje strane lopatice gdje postoji osjetljivija točka. Kad pronađete tu osjetljiviju točku, možete raditi na dva načina. Prvi način je da radite kružnu masažu, vrlo nježno, da ta bol bude što blaža. Radite tu masažu dok ne osjetite da se mišić opušta, postaje mekši i bol se smanjuje. Drugi način za rad na toj osjetljivoj točki, za rad na tom mišiću, je putem ishemijske inhibicije ili Jonesove inhibicijske tehnike, a to ćete napraviti ovako. Pritisnut ćete tu točku, održavati bol što manjom, tek blagom. I iskoristite svako izdisanje da još više opustite gornju ruku, još više opustite rame. Pustite da rame padne na pod. Održavajte taj pritisak dok bol ne popusti ili držite pritisak 90 sekundi što prije nastupi. Nakon što ste pronašli 1, 2, 3 bolne točke i odradili posao, deaktivirali te točke, možete ponovno testirati napetost u tim mišićima,
potražiti okidačke točke i provjeriti slobodu pokreta ruke. Kod većine ljudi cijelo to područje boli i napetosti od okidačkih točaka nestane kao čarolijom. Ako je to bio tvoj slučaj, želim da učiniš sljedeće. Već si shvatio poruku koju ti tvoje tijelo, tvoj subscapularis, šalje. Treba mu opuštanje, treba mu relaksacija, tvoje svakodnevne aktivnosti, tvoje navike, tvoja postura, tvoje životne navike uzrokuju nakupljanje napetosti u tom mišiću. U redu? Dakle, odabrat ćeš vrijeme u danu. Izaberi termin kada si slobodan. Bilo da je to kad se probudiš, nakon doručka, navečer, za vrijeme ručka, bilo kada. Za odabrano vrijeme odmah postavi alarm na mobitelu i neka se taj alarm ponavlja svaki dan. Kad se oglasi alarm, ideš i radiš inhibiciju tog mišića, na isti način kako smo danas naučili. Zatim primijeti koliko ti je ta ruka, koliko ti je rame, tvoje tijelo udobnije, slobodnije, zdravije. Još pomaže, evo, još jedan savjet. Još više pomaže ako to izgovoriš naglas. O, moja ruka je puno slobodnija, moje rame je opuštenije. Osjećam cijelu svoju ruku. Sve boli i napetosti koje sam imao su nestale. Upravo sam svom tijelu dao više zdravlja, više udobnosti i sebi bolju kvalitetu života. Možda zvuči glupo kad to izgovoriš naglas, ali kad to kažeš naglas, osvještavaš to. Svoju pažnju usmjeravaš na taj aspekt. I to će pomoći tvom tijelu da zadrži tu dobrobit duže vrijeme. I to će pomoći toj navici da se brže uspostavi u tvojoj rutini. I još jedna stvar je da, ako ti je ovo pomoglo, ako si osjetio olakšanje, ako su ti te bolne okidačke točke nestali kao čarolijom, onda razgovaraš s osobom, s profesionalcem, fizioterapeutom, liječnikom ili instruktorom pilatesa koji te prati i kažeš: gledao sam video doktora Aleksandra Mote na internetu gdje je govorio o subscapularisu. Pokazao mi je način kako testirati i olakšati. Kad sam to napravio, bilo mi je puno bolje. Aleksandre, zašto bih to rekao? Jednostavno zato što to može. Ta informacija može pomoći da se tvoje liječenje bolje usmjeri. Ako ti se svidio ovaj video, ako ti je pomogao, ako si saznao nešto novo, podijeli ga s 2 osobe. Razmisli o 2 osobe kojima je to potrebno, koje osjećaju bol, žale se na bol, na napetost u području ramena, lopatice, vrata. Bol u leđima, dorsalgija, što je tema o kojoj sada govorimo. Pošalji im ovaj video. Možeš kopirati link, poslati ga preko Facebooka, označiti ovdje ispod ako me gledaš preko Facebooka. Označi ovdje ispod ako me gledaš preko Instagrama. Ili pošalji link ovdje s YouTubea ako me gledaš preko YouTubea. Putem e-maila, Whatsappa ili gdje god želiš. Važno je da potakneš tu osobu da pogleda video, jer tako možeš puno pomoći u poboljšanju kvalitete života i zdravlja te osobe. Ovdje ću završiti. Veliki zagrljaj i do sljedećeg puta.